Nakon što je u građevinskoj firmi iz Bijeljine provela 18 godina i navršila punih 40 godina radnog staža, Desu Modraković prilikom ispraćaja u penziju dočekalo je iznenađenje. Poslodavac joj je za predan dugogodišnji rad i posvećenost poklonio stan. Radila sam baš predano onako kao za svoju kuću. To su oni prepoznali i iznenadili su me s tim. Nisam to očekivala zato što sam ja za svoj rad bila adekvatno nagrađena. U građevinskoj firmi u kojoj je Desa radila od 2003. godine za nju imaju samo riječi hvale. Ističu da stan nije poklon, nego nagrada. Desa je radila u našoj firmi od prvog dana tako nesebično i tako odgovorno, pošteno, savjesno i disciplinovano da je to redak primjer da sam ja doživio za svojih 50 godina koliko se bavim u građevinarstvu. Ja sam ostao ipak neku svoju obavezu da na neki način da se revanširam za sve to i sam sam se bojao da ću pogrešiti u toj nekoj odluci kako i na koji način. Kako kaže baka Desa, gest poslodavca ju je zatekao jer je to u današnje vrijeme rijetkost. Plakala sam, bilo mi je taj me gest puno pogodio. Nisam očekivala takav gest njihovo, ovo je bilo baš iznenađenje. Ljudi su svi iznenađeni da u današnje vrijeme takav gest može da se desi. Stan je u izgradnji, u toku su završni radovi, nakon čega će biti spreman za upotrebu. Ko će živjeti u njemu, Desa tek treba da odluči sa svojim nasljednicima.